drago mi je jako da ste se uključili, drago mi je da vas vidim. Evo, Robi i ja smo se dogovorili da ćemo napraviti danas ovu kratku edukaciju kao jedan uvod u sve inovacije koje nas tek slijede. Jer kao što znate, ovaj portal je Lion portal, najnoviji. Izašao je u nezgodno vrijeme, lani pred kraj naše Lions godine u travnju i na neki način smo nekako uspjeli zaokružiti proteklu Lions godinu s onim što smo znali, s onim što smo imali. I stvarno rezultati su bili vrlo uspješni i čestitam na tome. Ova godina je krenula nešto samozatajnije, ajmo reći, što se tiče evidentiranja svega onoga što mi radimo, ali znamo da pismenog traga treba imati iz nekoliko razloga. Ali ja ću prije podijeliti ekran, pa ćete me moći lijepo pratiti. Evo ovako, share screen. Za početak, za korištenje Lion portala, znači uvijek je dobro ići na našu glavnu stranicu lionsclaps.org i u desnom gornjem kutu kliknemo na Member Login. I tada ulazimo u Lions portal. Low system resource, samo trenutak. Sad mi samo potvrdite da vidite Lion portal. Da, vidimo. Odlično, evo ga. To mi je bilo najbitnije jer mi stalno javlja da je vani dosta puše, u Rijeci je dosta vreme, ali nadam se da će internet izdržati. Evo ovako. Znači, kada uđemo u naš Lion portal, svaki član ima svoju dobrodošlicu i ja vjerujem da svi koji ste uključeni danas na ovaj Zoom, da ste se prijavili na Lion portal, znači da imate svoju službenu Lion mail adresu i svoju lozinku. I uvijek ulazite sa ta dva koraka. Ono što nas najviše zanima i ono što nas je uvijek kačilo kao tajnike, predsjednike, odnosno klub administratore, je bila dvojaka naša funkcija. Znači prvo prijava Membership Monthly Reporta, MMR-a, a drugo su bili Activity Reporti, znači reportiranje naših humanitarnih aktivnosti. Tijekom ljeta smo Robert i ja poslali višekratno mail na Lions Club International da nam objasne u ovom novom portalu gdje je MMR. Znači, sjećate se gdje su one naše famozne kvačice. Međutim, pismeno su odgovorili tek početkom 9. mjeseca da MMR-a više nema i da nemamo nikakve obaveze više po toj funkciji. Onda smo se pitali kako će se to reflektirati na izvještaje koje dobivaju naši dužnosnici, zbog toga jer svaki mjesec dužnosnici našeg distrikta dobivaju po svim klubovima ovakav jedan report. Sad ću vam ga pokazati. Jel vidite? Club Health Assessment, odlično. I sada vidite za 10. mjesec kako to izgleda, ajmo reći, ružno. Jer se sav crveni, vidite, po svim klubovima. I sada ću vam odati jednu tajnu. Znači, zadnji klub koji je mogao napraviti MMR po starom My Lion portalu je bilo u aprilu prošle godine i mi smo to svi napravili. Tako da kad vidite ovaj stupac MMR-ova, svi se crvene. Zašto? Jer smo zadnji MMR dali tada i poslije više nismo imali mogućnosti jer smo dobili novi Lion portal. Međutim, vidimo tu i tamo da na nekim klubovima stoje brojevi koji su crne boje, a to znači da su ti klubovi, Bogu hvala, od 4. mjeseca lani pa sad do 11. mjeseca imali promjene u članstvu. Znači, ili su, daj Bože, primili nove članove, ili su transferirali članove, ili su otpustili članove. I tada im je u pozadini ovog novog Lion portala zabilježen MMR. Jel me možete pratiti? Da, samo govori. Da, malo je to nekorektno, ajmo reći, i netransparentno,
Zbog toga jer vi na kraju krajeva ne znate na čemu ste s tim MMR-om. Ista stvar je i sa plaćenim članarinama. Vidimo ovdje 90 plus dana da se kasni u plaćanja članarina, što smo provjerili kroz 2-3 kluba gdje su članarine uredno plaćene još u 8. mjesecu, da ne kažemo krajem 9. mjeseca. I sada i taj podatak isto treba jako uzeti sa oprezom, zbog toga jer je najvjerojatnije po nekom mom iskustvu došla na naplatu članarina za Leo klubove. Ona je bila, mislim da je bila oko $100, ako se ne varam. Će me Zlatko ispraviti. Da, $100. Eto, i možda je ona uzrok da se je aktiviralo ovo crvenilo na ovoliko klubova, ako su to matični klubovi od Leo klubova. Ali opet, ta evidencija nije točna, a izašla je 10. u ovom mjesecu za oktobar. Tako da, htjela sam vam to pokazati i tako mi je drago da praktički su dužnosnici ovdje s nama prisutni, da prije svega budemo ljudi. I kad dobijemo ovakve nekakve izvještaje, uvijek gledamo pozadinu tih izvještaja. Znači, oni se formiraju sa podacima koji su za prošli mjesec i kasne u principu 10 dana. Tako da svakako nekakva crvenila nam mogu nam te brojke označavati da bi trebalo popričati i provesti razgovor i pomoć i podršku određenim klubovima, ali ovakav izvještaj dok se Lion portal ne osuvremeni i digne na još jedan transparentni nivo, nećemo uzimati za zlo klubovima. Može. Sad ćemo se vratiti na glavnu temu, ono zašto smo tu, a to je što se novo uvelo kod evidentiranja novih activity reporta. Znači, sa ove glavne stranice, kada želimo upisati novi activity report, najbrži način je da idemo na servis i na My Activities. U gornjem lijevom kutu vidimo veliko plavo polje koje nas poziva da kreiramo servis activity. A dok se učita, jel se učitalo, jel vidite? Da, je. Super. Uvijek se učita moj klubski activity zadnja 3 mjeseca. Da bismo, još je uvijek caka u tome da je novi Lion portal, kao što vidite, vrlo sa sitnim slovima i sa jako puno podataka kad vam izbacuje ovako nekakva izvješća ili slično. Onda u ovom desnom donjem kutu vidite ovog čovječuljka plavog. Možete slobodno u korištenju, prije korištenja Lion portala, kliknete na njega i idete na ovaj bigger text i kliknete na to 2 puta. Evo ga. I onda će nam se, inače je mogućnost 4 puta, ali mislim da je 2 puta već bolje. Je li sad vidljivije, jel da? Je. I je se može ljepše pratiti. Tako da ako, evo, znači to je prva i Bogu hvala super inovacija koju su uveli, da možemo ovako, a možemo znači i još duplo. Mislim da je ovo dovoljno jer možemo pratiti onda podatke koje se nalaze ispred nas. Evo ga. Ja ću ući sada u jedan izvještaj, znači svaki naš izvještaj, svaki activity report sastoji se od, naravno, od datuma, naziva. Vidite ovo što je SA, pa je onda jedan serijski broj. Znači svaki zapis u Lion portal ima svoj kod ili svoju šifru i to je upravo ta šifra. I ona nam služi da svaki put kad želimo vidjeti nekakav prošli zapis, koristimo se tom šifrom kao linkom koji nam otvara onda naš activity report. Znači ja ću sad ući u taj SA. Evo ga. I sad ćemo vidjeti od čega se sastoji
naš jedan activity report koji je raportiran, znači koji je već izvršen. Kako znamo da je raportiran? Ovdje u sredini vidite ovaj status reported. Znači kad mi inače kreiramo prvi put activity report, tada je to samo nacrt, takozvani draft, i onda piše status draft. Dok ga popunjavamo, taj status kako popunjavamo polja i sejvamo nam se pretvara u ready to report, znači u pripremi je za izvještavanje. A kada je u statusu reporte, znači da je on gotov, zaokružen i da smo dali sve ono što smo mislili sa tim izvještajem. Novosti koje su se pojavile, znači osim ovog uvećanja sa ovim plavim čovječuljkom, jesu da su konačno uveli mogućnost uvođenja slika. Sjećate se kako smo na starom My Lion portalu imali slike? Sada smo ih dobili i u ovom portalu. Međutim, postoji nekoliko caka. Kada gledate unatrag, vi možete sada ući u bilo koji svoj reportirani od ove Lions godine activity report i unijeti sličice, jer naravno ih imate. Zašto ne? Kako ćete to učiniti, a vidite da je već status reported? Tako da u gornjem desnom kutu imate mogućnosti rada sa activity reportima. Znači editiranje, kopiranje i brisanje. Znači edit, copy i delete. Znači ja sada želim editirati. Kod editiranja mogu promijeniti sve ono što smatram da se promijeni. Da. I naravno kad promijenim, sejvam. Za uploadanje novih slika koristim si sa desne strane, vidite ovaj pomoćni preglednik i idem na upload. Naravno, prije nego što otvorim Lion portal, na svom desktopu računala ću si pripremiti za taj sastanak ako imam sličice. Još je jedna caka. Nažalost, on mi ne daje mogućnost da ja razmjestim slike kada ih uploadam, nego moram sama sebi sastaviti redoslijed kako želim da mi se slike pojave i moram paziti na to da zadnja slika će mi na kraju doći na prvo mjesto. Evo sad ću vam to pokazati. Znači, moram imati puno strpljenja sa ovom aplikacijom jer vidi se da rade na njoj, da se trude, ali imaju još dosta toga za doraditi. Znači, idemo na select. Ja sam od svog kluba dobila sličice od ovog meetinga i ja ću ih sad uploadati. Tako sam ih označila. Slika 1. Otvorim sliku. Ona mi se dole uploada. Idem dalje. Slika 2. Slika 3. I ono što volim uvijek staviti na svakom našem sastanku kad radim activity report meeting, naš predivni grb sa sloganom dobro je činiti dobro. Evo ga. I u koraku 2 vidite da nas traži upload now. I kliknite na plavi gumbić. I sad se slike učitavaju. I došla je zelena poruka da su se slike uspješno učitale. Gdje ću ih vidjeti? U preview. Evo ih. I vidite sad što se desilo. Znači, prije je bila uploadana slika od Lions Club Poreč i ove 4 koje sam sad zajedno sa vama uploadala. I sad naravno imam sliku više.
Na preview ne mogu ništa raditi sa slikama, ali zato vratim se na zaglavlje samog activity reporta, do ovog details, imam galeriju slika. Kliknem na galeriju i tada u galeriji svaka slika ima sa strane ove 3 točkice. I ako kliknem na te 3 točkice, imat ću mogućnost brisanja duplića, delete. Želim li zaista izbrisati sliku? Da. Evo ga. Vratim se na detalje. Znači, sa lijeve strane sad imam reportiran meeting. Naravno da je riječ o administraciji. Na hrvatskom jeziku, ispod je prevedeno na engleskom jeziku, broj članova, broj utrošenih sati, a sa desne strane imam znači slike. Još jedanput ponovim, znači pripremite si slike prije, kao što si pripremite naravno i tekst u Wordu, barem ja tako radim, jer kad već se bavite activity reportom i to da vam ne bude grob u želucu nego gušt da se nakon nečega lijepo evidentira, napišite si par rečenica u Wordu, odmah si stavite u Google Translate dole engleski prijevod, izaberete se 2-3 sličice i vi si uzmete maksimalno 15 minuta da obavite svoju dužnost tajnika ili klub administratora. I onda ovaj posao ide po poloju. Dakle, ovdje smo znači riješili sada komplet ovaj activity report, on sad ima sve podatke, on ima slike i vidimo da je u statusu raportiran. Ono što je sad zanimljivo što su isto dodali je mogućnost kopiranja same aktivnosti. Znači, ako ja sad znam da je uskoro moj novi klub meeting, a mogu koristiti podatke sa ovog klub meetinga, mogu kopirati, to je ovaj copy, taj isti sastanak. Evo, sad ćemo i to napraviti. Copy. I on mi javlja sa zelenim poljem da sam uspješno kopirala aktivnost i da mogu krenuti u editiranje moje nove aktivnosti. Kako znamo da je to samo nacrt? Zbog toga jer vidite da je to status draft. Ostao je naziv klub meeting, sastanak kluba. Gdje je, što je? Naravno, tekst mogu izbrisati. Ali kako brišemo tekst ili mijenjamo bilo koju od ovih stavke? Tako da po uputi, sjećate se, kliknemo na ovu olovčicu. I onda lijepo izbrišemo. I pripremimo se za neki novi sastanak, dnevni red ili slično. Poanta cijele priče je još da vam nešto pokažem. Jer to se sad, što sam primijetila, izdešavalo kod par klubova. Ja ću se sad vratiti nazad, neću ništa raditi po ovoj kopiji i vraćam se nazad na svoj pregled aktivnosti moga kluba. Evo idem samo za nazad. Opet će mi dati pregled zadnja 3 mjeseca. Samo da se izvrti. Evo ga. I sada vidite što se dešava. Spustit ću se dolje i na rednom broju 10, vidite, klub meeting, sastanak kluba sa šifrom activity reporta, ali nema kvačice da je reportirano i stoji da sam ga ja kreirala. Znači, ulazim sad u tu šifru i znate što ću dobiti? Onaj draft od prije, onaj kopirani meeting koji je pripreman za popunjavanje. Znači, to još uvijek nije activity report. To je samo nacrt onog budućeg sastanka kojeg trebam popuniti. I sada što se da primijetiti? Od tih 118 activity reporta koji su
išli u ovoj Lions godini, u ovakvom statusu draft ih je barem 12. Znači, klubovi su krenuli upisivati, ali su stali. Ili nisu stavili datume, ili nisu stavili tekst, ili nisu stavili broj sati, ili iznose, ako je bio fundraising, ili iznos donacije i slično. Zatim, nekih 24 kluba ima ovaj status ne u draftu, nego u ready to report. Znači, sve su napravili perfektno, samo nisu napravili završnu točku, a to je kliknut na ovu olovčicu i kliknut da je report kompletan. To znači da ti klubovi isto nisu napravili activity report do kraja. I automatski Lion portal ne evidentira da su oni napravili report. Znači, vidite koliko je to samo jedna mala finesa, tako da je od tih 118 reportiranih sa ovakvim šiframa SA, SA 06427630, znači situacija je još skromnija u efikasnosti našeg izvještavanja. Tako da, vraćajući se na temu, evo sad ćemo se vratiti opet na našu tablicu. Samo da mi se učita. On je dosta spor, ali na kraju izbaci sve podatke. Znači, ja sad tu s time mogu napraviti dvije stvari. Mogu ga, znači, ostaviti, jer će uskoro biti sastanak od mog kluba, pa ću ga ja završiti popuniti. Ili mogu opet ući u taj draft i, kao što smo rekli, imamo mogućnost i njegovog brisanja. Pa ću u ovom slučaju, jer radimo vježbu, ga u potpunosti izbrisati. Jesam li sigurna da ću ga izbrisati? Jesam. Evo ga. I sada njega više nema. Samo da se učita ponovo. Evo ga. Ajde, Sandra, sada ispuni jedan novi activity sa sastankom. Ako ćemo ovu snimku dati da ljudi vide, bilo bi zgodno da im pokažemo koliko minuta ti treba da ispuniš jedan activity za sastanak. Evo. Da, u prosjeku je vrlo malo. Evo, idemo na kreiranje servisne aktivnosti. Znači, uvijek nas traži da specificiramo da je to naš klub. Znači, u ovom Lion portalu stalno imate te podekrane i treba se uzeti vremena, biti raspoložen, strpljiv, precizan, jer vas stalno traže, vidite, da ostavljate te kvačice gdje god vas pita. I samo on vas vodi. Idemo dalje. Znači, Lions klub Poreč. Next. Onda me traži da upišem naziv moje servisne aktivnosti i to je standardni klub meeting. Ja ga već imam unutra jer sam ga puno puta koristila, pa je moj kompjuter zapamtio. Uvijek stavim klub meeting, sastanak kluba. Da selektiram tip koji je, znamo da uvijek postoje 4 glavna tipa activity reporta. To su, znači, naši sastanci, donacije, prikupljanje sredstava i servisni projekti, odnosno humanitarne akcije. Znači, u ovom slučaju to je meeting. Next. Kada otvorimo prvi put sa šifrom servis activity-a, tada je status draft. Znači, to je nacrt kojeg onda popunjavamo po poljima koje su obvezne za popunjavati kad je slučaj sastanka. Znači, meeting nam je ostao, klub meeting smo stavili naziv activity reporta, Poreč je moj klub, u statusu je draft. Idem dolje, pita me kada je start datum,
možemo staviti znači bio je recimo 10. na primjer, isto ćemo zatvoriti 10. svejedno. Obavezno, isto sam vidjela na jedno 5 activity reporta da je stavljen samo startni datum, a ne datum kad je izvršen activity report. Uvijek treba staviti oba dva datuma, jer ovisno o tome znamo da se po pojedinim humanitarnim akcijama mjeri i vrijeme i angažman svakog pojedinog Lionsa. Tako da je bitno uvijek popuniti oba dva datuma. I metrika što se tiče mitinga je uvijek totalni volonteri, znači koliko nas je bilo na sastanku, recimo 27. Ako su bili gostujući ne Lionsi, možemo isto staviti ako nam je neko bio tu. Ako je bio neko od naših familija u gostima na sastanku, isto možemo označiti, a i ne moramo. Znači uvijek su kvačice označavamo ili otkačimo. I koliko je bilo sati, ako je u prosjeku znači 1 sat sastanak, onda je 27 sati iskorišteno. Za veće projekte znamo da je i više. I znači ako smo 2 sata bili na sastanku, to bi onda bilo 54. Jer se broji pojedinačni učinak i doprinos svakog našeg Lionsa. Ove dole su opcionalne metrike, znači moguće metrike koje jesu. One se koriste kada izabiremo ne meeting, nego kad izabiremo naravno prikupljanje sredstava, donacije ili servisne aktivnosti. No može se desiti da vi ste na jednom sastanku odlučili prikupiti, na primjer, za LCAF, svako po 10 eura ili po $10, jel tako? I onda se tu može upisati da smo prikupili ukupno $100 ili tako i stavili bi tu, recimo da smo donirali za LCAF. To je jedna od opcija. Znam da postoje klubovi koji namjensko imaju sastanke ili pojedine aktivnosti koje su usmjerene za donaciju LCAF. I naravno vratimo se iznad jer imamo još za popuniti desni dio koji nas traži. Kod sastanaka je uvijek administracija u pitanju i najčešće nam daje samo taj activity za snaženje kluba. Znači sastanak njima znači samo to. Očekujemo da će u skorom nekom vremenu omogućiti više vrsta sastanaka, tako da mi možemo staviti zaista kad su sastanci za neko savjetovanje, kada imamo nekakav seminar, edukaciju ili slično, jer za sada sve ono što provodimo u tom smislu kad se sastajemo, nažalost, moramo stavljati pod ta dva kriterija, koja uopće neke pute ne odgovaraju stvarnosti. Jer svi mi koji smo danas bili ovdje na ovom virtualnom Zoomu, možemo za svoje klubove napraviti ono zaista što smo i konzumirali. Znači, otvorit ćemo meeting, bili smo na edukaciji za Lion portal, iskoristili smo 1 sat i to je automatski jedan activity report za naš klub. I kod deskripcije, znači ovdje je tekst koji ja uvijek pripremim u Wordu. Dana tog i tog je sastanak, dnevni red je bio taj i taj i isto to napravim sa Google Translate, to je čas posla, copy-paste i to se rješava u manje od minute. Tako da ja ću samo tu napisati. Sandra, jedno pitanje, da li je nužno to staviti i na engleskom jeziku? Ja volim staviti na engleskom jeziku jer na glavnom portalu za Guiding Lione kroz Facebook kanal uvijek se postavljalo pitanje izvještavanja prema središnjici. I sada, ovisno kako su se mijenjale Lions godine i guvernerijati, neki su inzistirali baš na engleskom jeziku, neki su dozvoljavali hrvatski jezik i tako.
mi smo uvijek bili tog stava da je prije svega sve ovo napravljeno da nama olakša, znači našim klubovima i našim Lionsima saznanje čime se mi to bavimo i da je na neki način ova evidencija nekakav naš dnevnik rada. Znači bilješka o tome što radimo i kako sve ovo možemo još unaprijediti. A dobra stvar cijele ove priče, samo da se još malo taj Lion portal, ajmo reći, razvije na jedan nivo kojeg očekujemo, jest da i drugi klubovi onda čitajući ove reporte dobiju ideje i za svoje zajednice i za svoje sredine. Znači to je glavna poanta koja je bila osmišljena, to povezivanje Liona na više nivoa. Samo je izvedba, eto, malo je sporija, dosta je, vidite i sami, administrativna i jednostavno moramo imati strpljenja. Pa dobro, sada sa ovim uvođenjem fotografija i sada se to vraća na ono što je prije bilo, to je dobro što se... Tako. Da oni nadograđuju sa onim elementima koji su potrebni ovdje. Tako je. Zato mi još nismo se odlučili zaraditi one filmiće koje smo bili za stari Lion portala radili, samo da još završe oni, da nam daju evo konačno to je to i sada možete zaokružiti priču. Evo vidite sad kada smo unijeli tekst, da je status se pripremio na ready to report, znači nije više draft, jer mi smo popunili sva obavezna polja za activity report vezan uz sastanke. I još sa strane ćemo, znači, uploadati, rekli smo, jednu sličicu, idemo na select, uzet ćemo onu sliku od našeg lijepog grba, evo ga. Idemo na plavi gumb, upload now i kaže mi da je uspješno sličica gore. Evo je. I sada bi neko rekao, evo gotovo je, međutim nije još gotovo. Kad će biti gotovo? Kada mi status activity reporta bude u statusu reported. A kako ću to postići? Sa zadnjom olovčicom. Vraćamo se na detalje activity reporta, znači report complete, olovčica, kvačica i save dole. Snimam reportiranje i vraćam se gore na status. Evo, i sada je konačno gotov moj activity report. Kako ću ga provjeriti? Tako da idem na servis, na moje aktivnosti i on mi mora biti u zbirnoj tablici svih mojih activity reporta do sada. Samo da se učita. Evo ga, vidite ga, broj 1. Super. Štopo sam ti, nije ni 10 minuta prošlo. Dobro, uz čakulu i objašnjenje i tako. Tako da vidimo i sami, nije bauk. Malo je pipkavo. Kažem, pokazat ću vam samo još kad stavimo na nivo 4 ako kome treba. Znači bigger text. Evo ga. Evo. Ovo je sad otprilike font 14-ica i ovo se stvarno lijepo vidi. Tako da si maksimalno olakšamo ono što trebamo napraviti. Još nešto bih htjela vam pokazati. Vidite tu kod klub detalja imamo klub statement. To je znači interesantno za klubske rizničare. Jedino oni mogu vršiti plaćanja direktno. Evo, za moj klub je tu još 120, to su nam vjerojatno ta članarina od Leo naših kluba. I poanta cijele te priče je da sam u zadnja 3 mjeseca pomogla 4 naša kluba u distriktu da online plate članarinu. Međutim, nećete vjerovat da kada je rizničarka sa mnom na Zoomu ušla unutra, došla do plaćanja,
zapisala je točan iznos plaćanja. Sve je prepisala točno sa klubske kartice, sa poslovnog računa od kluba i stalno joj je vraćalo nazad da podaci nisu bili ispravni. Otkrili smo nakon kopanja mogućih podataka da obavezno kada se unosi novi član ili kad se vrši promjene podataka po članovima, to treba raditi sa posebnom pažnjom. Sad ću vam reći zašto. Ta plaćanja digitalna, online, bez naknade, koja se stvarno preporučuje da ih radite na ovaj način, odnosno da ih radi rizničar koji je za tu Lions godinu definiran ulogom rizničara, je jako bitna stvar da je njegov osobni karton, da ga tako nazovem, u Lionsima čist. Jer kod jedne naše kolegice, odnosno sestre, je falio poštanski broj mjesta. Kod druge je bio evidentiran, jer ima nastavak prezimena na meko ć, je bilo sa ch, a ne ć. Kod treće je bilo č, ali č ne prolazi jer istoga nema, nažalost u engleskom jeziku. Tako da smo prije morali ići u promjene membera, znači editiranje podataka, prezimena, slova, poštanskih brojeva, da bi nam on uopće dozvolio da izvršimo plaćanje članarine. Ono što sam vam htjela još pokazati, znači to je bilo još vezano za riznicu i za plaćanje. Htjela sam vam pokazati, danas sam skinula sa naših službenih stranica najnoviju aplikaciju za klub izvrsnosti. Ovo je do sada ajmo reći, detaljnija aplikacija za klub izvrsnosti, jer kada neko kaže zašto bi mi sve to popunjavali tako i taj klub izvrsnosti, mi smo dobri, ne trebaju nam ta priznanja i tako, činjenica je da svaki plusić dobro dođe, pogotovo kad se odlučimo na grantove ili na bilo koju suradnju prema našoj središnjici, pa tako je dobro uvijek znati na početku Lions godine koje su pravila igre, da tako nazovem, i za klub izvrsnosti, jer u prošloj godini vjerujem da je moglo biti još klubova koji su bili stvarno zaslužni za dobiti nagradu, samo su propustili jedan od kriterija, a to je najčešće, po mom iskustvu, uplata jednog fonda u našu fondaciju u LCAF. Jeste za samo da, evo, u 3 minute da prođemo na brzinu još ovo? Da, prođi jer su uvjeti promijenjeni u odnosu na prethodne godine. Tako je, može. Evo, već kad smo tu, da onda napravimo poveznicu. Znači, vidimo što se tiče članstva, treba do kraja Lions godine imati neto u plusu 2 nova člana ili 10% više članova od ukupnog broja članova koji su prijavljeni na početku Lions godine. Ili naravno biti sponzor, čarterirati novi Lions klub. Zatim, što se tiče servisa, se nije ništa promijenilo. Znači, minimalno 3 activity reporta ili humanitarne akcije koje radimo, od toga barem jedna mora biti od onih 5 naših glavnih odrednica međunarodne organizacije, znamo koje su. I sad najnovija novost, htjeli su dobiti konačno neki okvir za uplate u Lions Club fondaciju. Vidite ovo pod broj 3. Kažu da bi bilo potrebno minimum $10 po glavi člana na kraju Lions godine. To znači, na primjer, za moj klub nas je 36 puta $10, znači minimalno za ovu Lions godinu treba uplatiti $360 da se onda ovaj treći kriterij ispuni. Onda imamo pod broj 4, znači leadership i excellence, naravno treba biti plaćena i članarina, da nije duže od 90 dana u crvenom.
Znači trebaju se reportirati svi officers i administratori, to je onaj naš PU 101 koji izvršavamo uvijek nakon što odradimo svoje nove skupštine. Naravno treba da su naši glavni dužnosnici bili na svim edukacijama, to uvijek jesu. Marketing se odnosi na vođenje bilo kakve kampanje, znači izvještavanja prema vani. Više manje svi klubovi imaju ili svoje Facebook stranice ili stranice, odnosno imaju dobar odnos sa novinarima i redovito izvještavaju. I vidimo da nakon toga postoji isto varijanta ako je klub ne samo Excellence, nego kao Excellence sa 5 zvjezdica, kao hotel sa 5 zvjezdica. A to znači da je ostvario klub Excellence, znači svih ovih 5 kriterija gore navedeno, međutim da je povećao broj članova za 20% od ukupnog broja člana, da je minimalna donacija ne 10 onda po članu, nego 20 za LCAF i naravno da je redovito svaki activity report reportirano prijavljen. Ono što smo prije vježbali. Ne da ostaje u draftu, niti ready to report, nego da je report. Tako da ovo je velika ljestvica više u odnosu na ono što je bilo do sada, ali uvijek neka smjernica da kako razvijamo klub i naše akcije, zašto ne uvijek dati jednu dodanu vrijednost i obratiti pažnju na ove kriterije jer nisu definirani uzaludno kao tako. Mislim da je općenito gledano najveći izazov da si ljudi koji su definirani u klubu da se bave tajničkim, administrativnim poslovima u svakom slučaju hvale vrijedni, trebamo im biti zahvalni, zato jer cijeli klub, svi članovi normalno znamo što radimo, ali te uloge u klubu su samo zate. Pogotovo oni koji imaju dugogodišnje tajnike, dugogodišnje rizničare i nekako već su se članovi navikli, ma on će to ili ma ona nam to sve rješava. Ja uvijek zamolim da ti samozatajni ljudi, jer sam im jako zahvalna u svakom klubu, da se možda jedanput na jednom sastanku malo i popriča i o tom vođenju kluba i o toj pozadini. Jer kad bi napravili malu anketu među našim regularnim članovima, pitanje je oni koji nikad nisu obnašali te uloge, koliko oni zaista znaju i koliko je stvarno tu truda. Da ne govorimo ona cijela pozadina vezana i uz Lions HR i uz naše obveze prema zakonu, znači sa hrvatske strane, ne govorimo samo o ovome sad prema Lion portalu. I ono što je najbitnije, što bih ja savjetovala, svi smo mi zamjenjivi. I jako bi bilo dobro, koliko je dobro da imamo dugogodišnje tajnike, klub administratore, rizničare i slično, da oni malo po malo u klubu imaju uvijek svoj backup. Znači uvijek osobu dvije da su ti ljudi ipak malo rasterećeni. Jer šteta da dođe do zamora sistema jer se zna desiti, evo kao i u ovom slučaju ove divne Lions godine koja je počela sa pregršt i aktivnosti i rezultata i svega, da što se tiče administracije izvještavanja kaskamo. Čak i kod onih klubova koji su super, rade sjajno, a o tome nema ni riječi.